Dobrodošli u Kontrapovijest. Tema današnje emisije je prošlost, ali i budućnost Bosne i Hercegovine, ali kroz prizmu sporazuma koji je potpisan 1995. godine u američkoj bazi u državi Ohio, dakle u gradiću Dayton. Moja današnja sugovornica je doktorica povijesnih znanosti Senada Šelo Šabić s Instituta za razvoj i međunarodne odnose u Zagrebu. Senada, dobrodošla u Kontrapovijest. Uh, hvala na pozivu Hrvoje, i doktorica političkih znanosti. Poli, ne, šta ali, povijes, sam rekao, povisni. <laughs> evo vidi, dakle, do sad su, ti si prva, dakle, <laughs> ko prvo, prvo si žena, ko drugo, uh, uh, prvo si doktorica političkih znanosti, tako da, evo, vidiš, dakle, ono, kako je profesionalna deformacija. Uh, ovako... Uh, Svima su puna usta Daytona, svi o njemu uh, pričaju. Mislim da je malo ljudi i pročitalo Daytonski da. sporazum. Međutim, ja bih volio da možda, ali doista u kratkim crtama, e, ljudima danas nije jasno često me pitaju moji studenci zašto je uopće potpisan Daytonski sporazum. Ako možemo nekako možda u kratkim samo crtama, dakle što je Bosna i Hercegovina 1995. godine i e, dakle kakva je nekakva ta političko-vojna situacija, zašto je uopće došlo do potpisivanja sporazuma i ono što mene često pitaju zašto su tamo bili i predstavnici Hrvatske i Srbije. Pa evo dakle kako, bismo, kako kako bismo dakle, mladim ljudima danas objasniti zašto je uopće došlo do Dejtonskog sporazuma? u par crtica, naravno, reducirat ćemo maksimalno, tako da ispričavam se svima koji znaju više, pa će reći ne, da to nije, nije dovoljno. Ajlas ali Dejtonski mirovni sporazum je, rekla bih, e, završetak niza e, mirovnih prijedloga koji su postojali za rješenje, e, odnosno za okončanje rata u Bosni i Hercegovini od 1992. E, na ovamo. Da sad ne opterećujemo, ali bio je tu niz prijedloga koji su bili e, vođeni od strane e, jel, najprije nekog posredovanja Evropske e, zajednice u to vrijeme, uh -huh. danas Evropske unije, pa onda Ujedinjenih naroda, da bi na koncu se Amerikanci uključili. Zapravo onog trenutka kad su se Amerikanci uključili stvari su se počeli rješavati na terenu. Prvi korak u do rješavanja dakle sukoba u Bosni i Hercegovini bio je uspostavljanje mira između Bošnjaka i Hrvata i to je dakle dogovoreno u Washingtonu i postoji taj Washingtonski sporazum od 1.3.1994. godine mm -hmm. kada je obustavljen taj sukob i onda se išlo na konačno um, um, pregovore za završetak rata u cijeloj Bosni i Hercegovini. U to vrijeme su održavale ili događale razno razne vojne um, um, operacije, stanje na terenu, um, gledajući danas kako je dogovoren Dayton u smislu kako je to tada izgledalo, moglo je biti potpuno drugačije. To, to me mnogi ali, pitaju, dakle, zašto, zašto 51-49? Dakle, da li je uh, vojska Republike to su Srpske... Odlučili. ne, ne, ne. U tu reutku kad je uh, se pristupilo pregovorima, uh, dakle, snage uh, armije BH i hvo koje su surađivale zajedno su imale kontrolu nad većim postotkom teritorije Bosne i Hercegovine, nego što uh, danas je uh, međugranična crta raskriničenja po kazuje ali evo kažem to je bio neki ustupak možda srpskoj strani koji su, na kojoj su Amerikanci inzistirali da, da dođe do e, dogovora e... Još jedna zanimljiva stvar, često se govori u Hrvatskoj, a posebno i onda u Srbiji, m, dakle nema Hrvatska veze sa ratom u Bosni i Hercegovini, nema Srbija veze sa ratom u Bosni i Hercegovini, međutim onda jedan put za istim stolom, kada se pregovara o miru, sjede i predsjednik Hrvatske i predsjednik Srbije. Otkud dakle predsjednici Hrvatske i Srbije za stolom kada se pregovara o Bosni i Hercegovini? Znam da tebi možda zvuči ovo sada prebanalno, ali ljudi koji nas danas slušaju, njima to zvuči ipak ono, otkud sa to? Nije prebanalno, jako je važno, osobito na neki način demistificiranje koji mi i ovdje isto imamo isto tako ga čujemo iz Beograda jeste da su Hrvatska i Srbija uh, svjedoci, garantori koristi se jel, čak i taj termin u prijevodu uh, nepotpun sa engleskog jezika Dejtonskog mirovnog sporazuma kao da su to bile dvije neutralne, blagonaklone dobronamjerne susjedne zemlje koje su eto, došle tu pomoći da se okonča taj rat u Bosni i Hercegovini što naravno znamo uh, i povijeste činjenice dokazuju da su obje strane bile upletene u sukobu u Bosni i Hercegovini čega postoji presude uh, tribunala u Hagu i tako dalje i tako dalje. Dakle, one su bile opet prisiljene ili pozvane, prinuđene od strane Sjednjih američkih država kao sjedoci i potpisnice, su potpisnici Dejtonskog mirovnog sporazuma kao strane u sukobu. Dakle, dogovor je da rata više neće biti i sve koje su strane u sukobu koje su bile su sjele i potpisale da će tako da će poštovati taj dogovor. S te strane su, a ne neki neutralni promatrači. Mm -hmm, da. Um, ok, sada kada bismo preskočili, a evo moramo preskočiti na neki način u današnje vrijeme sa svim što danas znamo što se uh, od 95. godine do danas odvija i ta pozivanja uh, na Daytonski sporazum kao sporazum koji omogućuje toliko toga ili koji blokira toliko toga. Da ti danas možeš biti u Daytonu u Ohaju uh, u toj stranici sa onim što danas znaš što bi u, u sporazumu inzistiralo da ne bude tako kako je um, dakle, da mogu birati čarodni dakle, štapić, da imamo dakle, luci i da dakle. mogu odabrati. Dakle, Bosna i Hercegovina, kao i Hrvatska, kao i Srbija, kao i Crna Gora i Slovenija i tako dalje, to su male europske državice. Dakle, tolika silna teritorijalna rasjepkanost uh, je i u ovom slučaju um, um, in, in institucija uh, entiteta koju mm -hmm. Bosna i Hercegovina tradicionalno i nijedno od ovih naših mm -hmm. zemalja ne poznaje, je uvela zapravo uh, princip podjela ili stvorila strukturu koja je teško održiva. Uh, Pot, onda je s druge strane potpuno neujednačena. Jedan entitet je centraliziran, to je Republika Srpska, drugi entitet je federaliziran, dakle imamo deset kantona u maloj federaciji Bosne i Hercegovine i onda još imamo distrikt Brčko. Dakle, sigurno ne bih išla, poštovala bih neku povijesnu regionalnu predstavljenost uh, uh, građana Bosne i Hercegovine um, i to znamo, jel, to je uglavnom su bili slivovi rijeka i, i neka područja ili možda Bosna i Hercegovina, ali um, um, sigurno dakle ne bih uvela tu administrativnu teritorijalnu podjelu Bosne i Hercegovine prva stvar i druga stvar ne bih uvela princip konstitutivnih naroda dakle to je temeljni problem funkcioniranja današnje Bosne i Hercegovine. Uz tu, kažem, kompleksnost koja je predstavljena administrativno Bosne i hercegovina zemlja danas manje od 3 milijuna stanovnika, ima 14 parlamenta, 14 vlada, um, stotine ministara, stotine uh, administrativnih radnika, to je naprosto birokratska mašinerija koju puno bogatija zemlja ne bi mogla sfinansirati. Spomenuo si dakle ovaj sukob Hrvata i Bošnjaka, naravno svi uglavnom već danas pomalo zaboravljaju to, međutim i činjenicu da nije to bio samo vojni sukob, nego je u principu u jednom trenutku i stvoren, ajmo ga nazvati entitet, Herceg Bosna. Da li, da li u, u, u pred Dayton, da li dakle postoji, bilo sa strane Mostara ili bilo sa strane Zagreba, da li postoji pokušaj da se možda ubaci i taj treći entitet, jer smo, dakle, čujemo ovdje, imamo, dakle, s jedne strane čisti entitet, s druge strane imamo federaciju. Da li je bilo tada pokušaj da ostane Herceg Bosna kao zaseban entitet Hrvata? U to vrijeme ne, ali je postojala prije Washingtonskog sporazuma mm -hmm. i zapravo je tada dogovoreno da se ukida Herceg Bosna, dakle 1994. godine. Mm -hmm. I u pregovore za Dayton se išlo sa zajedničkom delegacijom ili uh, u principu um, zajedničkim stavom da je federacija već formirana kao entitet suradnje ili prostor suradnje Hrvata i Bošnjaka. Mm -hmm. Ali prije naravno postojalo da ne ulazimo sada. Na, Nažalost, bojim se, čujem i danas da postoje nekakvi zahtjevi za tome, ali da, bojim se, I, i, na, nadam se da to tako neće otići u tom smjeru. Uh, uh, mislim, um, treba se upitati, mislim, sigurno ideja kao takva nije umrla u glavama mnogih, uh, nažalost, što čak vidimo i kroz djelovanje. Pitanje je samo koliko je to realno ostvarevo u današnjem kontekstu, da recimo današnje uh -huh. Hrvatske kao članice Evropske unije. Što bi Hrvatska s takvim jednim uh, entitetom u susjednoj državi? Da, to naravno implicira i jedno, ne znam, imaš li ikakvih saznanja o tome? Bio sam u gostu u jednoj emisiji onda sa Dubrovkom Stojanović, dakle, povjesničarkom iz Beograda i pričali smo u stvari o tome kolika je podrška velika u Srbiji danas da recimo Republika Srpska izađe i da se pripoji Srbiji es druge strane mene pita novinarka kako bi bilo kad bi se hrvatski identitet pripojio hrvatskoj kako bi bilo javno mnijenje ja sam rekao pa ja mislim da ne bi bila većina stanovnika hrvatske danas za, da zašto za, za... Bi bili e pa mislim, to javno dakle... zašto bi bili dakle mi svi govorimo o dakle ekonomski princip je ključni princip dakle. jer nema sigurnosnog razloga toliko dominantnog da bi on bio glavni e, zašto bi hrvatski građani izašli na referendum i razmišljali o promjeni naših granica u kontekstu dakle nas iniciranja derogiranje granica koje, za koje smo željeli da ostanu priznate iz vremena jugoslavije uzimajući u obzir sve promjene koje se dešavaju u svijetu nama treba stabilnost nama treba suradnja nama treba prostor koji će poticati kako kažem funkcionalne prosperitetne stabilne države mm. a ne ulaziti u eksperimente od kojih zapravo nikakve koristi da. ne bismo imali a gledajući isključivo sebično iz pozicije hrvatske dakle plaćati za manje razvijene krajeve u nečemu što bi eventualno trebao biti da herceg bosna i financirati onako financiramo jako puno. Mislim, zamislite sada u, u tim nekim predstavljanjima. Mislim, meni je potpuno nejasno ako neko ima političku ambiciju to zagovarati, možda mi je jasno iz pozicije nekih koji vide napredak koji bi poboljšali time svoj status, da ne da. kažem gdje se nalazi, ali iz pozicije Hrvatske današnje podržavati jednu takvu ideju ja mislim da je potpuno kontraproduktivno i ne, mislim nije u interesu građana ove zemlje. Spomenuo si sad Jugoslaviju, odmah mi se nameće jedno pitanje, dakle to je, često se rade usporedbe, kažu, ne znam, danas Republika Srpska, ovih dana je i bio taj, dakle, 9. januar, sjećen, dakle, dan Republike Srpske, i onda se govori stalno o tom ocijepljenju. Ustav sedamdeset Ustav godine jugoslavenski je davao dakle, narodima da, dakle, ono samoopredjeljenje do ocijepljenja i na temelju toga onda se i došlo do toga, pa i Badinterova komisija u principu onda to na neki način prihvatila kao da. argument. Što je sa Dejtonskim sporazumom? Da dakle, Dejtonski, da li Dejtonski sporazum daje pravo narodima Bosne i Hercegovine, konstitutivnim, da se oni izdvoje i da postanu samostalni? Ne, ne, to Dejton ne omogućava, isto tako kao što ne omogućava ni referendum. Dakle, nema uopće mogućnosti u Dejtonskom mirovnom sporazumu pa onda aneksu četiri kao Ustav u Hercegovine, da se, gla, da se da se čuje popu ono glas javnosti što su naravno demokratska ograničenja i deficiti e, takvog jednog dokumenta bosansko-hercegovački Ustav treba napisati novi, A, nije, nema mogućnosti za takvo nešto u sadašnjem trenutku nije bilo se ali u posljednja dva deset i više godina zato što ne postoji minimalni konsenzus i dogovor o tome što je država bosna i hercegovina rat je završen na silno ili pod pritiskom na način da je i to je najveći blagoslov i doprinos tog rata da su konačno jel ljudski životi sačuvani dakle nije više bilo ubijanja i razaranja protjerivanja i, i, i zločina i tako dalje što je jel trauma koja generacijama se neće mm. riješiti na tom teritoriju ali ratni ciljevi nisu bili zamijenjeni nekim mirovnim ciljevima suradnje i, i zajedništva razina nepovjerenja koja vlada i koja u bosni i hercegovini postaje jel, povjerenje sve manje i manje mm. ili prostor za suradnju sve uži nažalost dovodi do toga da neki sada vide mogućnost da se ponovno um, nekakvim vrate oružanim sukobima, ja mislim da bi to bilo strašno, strašno, u, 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 opet kažem, sa ovakvim iskustvom koji imamo, um, posljedicama koje vidimo da je takav vrat od tri pol godine ostavio um, u zemlji iz koje svi manje više odlaze, gdje ljudi govore istim jezikom i ok, postoje neke stvari kojih se ne slažem, pa ajmo pričati stotinu godina da, ako treba da. samo da ponovno Problem, što bi rekao Balašević, samo da rata ne bude. Da. Samo da rata ne bude i da ljudske živote žrtvujemo za nekakve interese nekakve uske grupe ljudi. E sad, vratit ću se na to kasnije, baš mi je to dobro što si rekla ovo, o tom nepovjerenju, jer meni to isto je vrlo zanimljiva jedna tema, ali mi se vratio na, na četvrti faktor, dakle, ako su uh, bošnjaci, Srbi, Hrvati uh, faktori stabilnosti ili nestabilnosti Bosne i Hercegovine. Često se, često se može čuti u Bosni i Hercegovini, mi bi se dogovorili da nema evropske zajednice, međunarodne zajednice, oni nas u stvari ne daju da se mi pomirimo. Pa bi volio da, da prokomentiramo, dakle, doista tu priča nije crno-bijela od 1995. godina na dalje, uloga međunarodne zajednice danas u Bosni i Hercegovini. Je li ona doista bez nje bi se ponosi potukli ili je ona ta koja na neki način i blokira da ljudi, ako treba i posvađaju se argumentirano i da onda naprave neki ono što bi se reklo reset ajmo dalje Um, ja i dalje mislim da je, da je ulog međunarodne zajednice tu o očuvanju stabilnosti prema Daytonu, um, NATO i zapravo um, zemlje potpisnice, um, um, odnosno svjedoci djecanskog mirovnog sporazuma, garantiraju stabilnost i očuvanje mira u Bosni i Hercegovini. Um, I u ovih posljednjih par godina kako, se ra, kako rastu tenzije, kako je sve više nekakvih um, poruka o to o mogućnosti nasilnog rješavanja problema um, koji, koji postoje, um, traži se zapravo od uh, NATO uh, i uh, prije svega Sjednih američkih država, ali drugih članica jače vojno prisustvo. Mm -hmm. Dakle, očigledno, Ljudi vjeruju da je vojna prisutnost međunarodne zajednice, u ovom slučaju zapadne međunarodne zajednice, mm -hmm. dakle ne pričamo o, o nekakvom UN-u u Malom, u Bosni i Hercegovini, e, potrebna da ne bi došlo do novog sukoba. Sve dok su je, je tako, ne možemo mi pričati o tome. Dakle. Možemo mi imati milijardu problema sa međunarodnom zajednicom njenom ulogom, ali ako ona tako je održava mir a mir je najveća vrijednost, onda uh, naprosto treba biti tu sve dok uh, ne bude došao trenutak. Ali recimo, da si... ja razmišljam, ono, da li bi me bilo sram, ali u pozitivnom smislu, da sam građanin u i da 2024. godine i dalje imam nekoga ko mi donosi zakone, ko može povući zakone, što u stvari je i dobro da ima, jer da nema toga pitanja kako je bilo, sad si sa ti odgovorila, ali nije li to na neki način, ono, sami bi trebali građani Bosni i Hercegovine eh, razmisliti o tome? Ali ko su građani Bosne e, pa... i Hercegovine? To je najveći da. problem Daytona. Dayton eh, ili, ili eh, problem Bosne i Hercegovine sa Daytonom. Eh, meni je jako žao jer se onda loptica baci na te građane kao Bosne mm -hmm. i Hercegovine koji su kao neki nerazumni ljudi, neki neinformirani, mm -hmm. um, ne znam, nacionalisti ili ekstremisti ili ljudi koji žele, um, um, ne, ne znam, rješa, rješenja koja ne postoje u nekim drugim državama i tako mm. dalje. Ali bos, građani Bosne i Hercegovine, bilo koje nacionalnosti, kad odu u bilo koju od ovih država, sasvim normalno funkcioniraju. Da, Plaćaju poreze, rade, djeca im se obrazuju i stvari normalno funkcioniraju. Mm. Dakle, to nisu nekakvi ljudi s druge planete koji ne razumiju jezik demokracije i jezik, ne znam, tržišne ekonomije da, i tako je. dalje. Nego su stavljeni u potpuno nenormalan sustav. Mm. vi ne možete biti racionalno normalno u nenormalnom okruženju. Ali koga može A, promijeniti sustav? A ne, je nenormalan zato što je u svakoj demokraciji nositelj političkih prava i odgovornosti. Moj ugovor s državom je meni kao pojedinca. Ja poštujem zakone, države plaćam poreze, djelujem u skladu sa interesima zajednice, država je tu da, štiti, da me štiti, da mi da na neki način moj, moj legitimitet u smislu dokumentata i tako dalje. Dakle, moja prava i odgovornost je sa državom. Ali u Bosni i Hercegovini e, nema pojedinca, nego su to narodi. To je najveći problem, što je u centar političke borbe su stavljene etničke grupe. Zajednice. zajednice. I sve je odna, onda, e, cijela politika je svedena na etički princip. A vi znate da postoje regionalni principi, ekonomski interesi, politička udruživanja, ne znam, nekakve različite političke borbe za prava, za ne znam, izmjene zakona. Mislim, mora postojati sadržaj politike koji je u interesu građana, ako je to vezano za e, manjine, ako je to vezano za kulturu, ako je to vezano za energetski sektor. A u Bosni i hercegovini pitanje energetike, pitanje ekonomije, pitanje zaštite evo, rodnih prava sad mm -hmm. s obzirom na ove strašne zločine koje se mm -hmm. događaju. Na kraju se uvijek svede na pitanje e, e, etničkoj Eviško. pripadnosti. A Dayton je to ustrojio on naprosto reducira uh, znači, politiku Dayton 2 treba nam na, 2 n, treba na, ne možemo imati Dayton 2 da. jer ga niko neće htjeti organizirati uh, treba nam naprosto dekonstrukcija postojećeg sistema jer potpuna je farsa ovo što čujemo od recimo evropskih predstavnika i međunarodne zajednice jeste da Bosna i Hercegovina samo treba ispuniti dejtonski mirovni sporazum kako bi se kvalificirala za članstvo recimo u EU. Hmm. to je nemoguće Bosna nikad neće postati članica EU unije sa Daytonom zato što je e, je instrumenti blokade koji su integrirani u taj sistem su toliki da naprosto vi ne možete imati reforme, ne možete rješavati stvari. Ja bih to rekao da se vratim sad na onu priču o nepovjerenju. Dakle, često se govori o nepovjerenju, ne znam, Srba prema ostatku, dakle Republike Srpske prema federaciji. Međutim, i to naravno je, evo sad recimo imamo ovu priču o imovini. Dakle, ja sam pitao prijatelju u, u Bajnu Luci, ali čekaj malo, dakle, što je problem? Dakle, imovina u Istri državna i dalje istarska imovina. Dakle, neće ona nikud otići. Dakle, zašto ne bi bila imovina u Republici Srpskoj i državna imovina? A dakle, postoji neko nepovjerenje. Kao što s druge str postoji nepovjerenje, vidimo i ko će biti član predsjedništva, ko će se, dakle, ključ nacionalni je svuda. Dakle, tim ljudima je i dalje, mislim, nekima je bitnije hoće li biti nacionalno podoban nego hoće li biti kvalitetan. Dakle, hoće li biti super stručnjak da, to je nego bitno je da je Hrvat, pričamo. Bošnjak, Srbin ili tako dalje. To je ovo dalje. čemu pričamo. Zato što je sva, sva mjesta su definirana ključem ili matematikom etničke predstavljenosti. Mm. I vi je, vam je važno da budete, ja imam priču nebitno u jednom gradu, ali evo malo više mješanom, gdje je osoba koja je radi u policiji kao inspektor, s obzirom na svoje mješano nasljeđe, kojih je puno takvih u Bosni i Hercegovini, u tri mandata različita da bi ostao na istom radnom mjestu i mjenj... izjašnjavao se drugačije da bi popunio te ključeve. Mm -hmm. I oni se na to naravno smiju. Sva sreća, humor je važna uh, odbrambena uh, reakcija, reakcija da, Bosne, da. mislim uh, građana Bosne i Hercegovine. Ali možete se smijati jedno vrijeme, ali onda stvarno to postane problem. Dakle, uh, uh, konstitutivne narode kao takve pomeni bi trebalo zamijeniti dakle ne, ne smanjiti pravo od čega se boje nego naprosto zamijeniti redoslijed ide kao u većini drugih jel, država građanin je taj koji nosi prava on u principu mm -hmm. odlučuje uh, za koga će glasati ne nužno za stranku a može i za stranku koji iz, iz naroda iz reda naroda kojim dolazi ali može i za neke druge uh, i onda su i onda je onda su sprava zajednica dr, ova um, zajednička uh, grupna prava uh, gdje onda naravno osiguravate sve one druge potrebe koje kao zajednica imate ali uh, ta hijerarhija gdje je iznad grupna prava uh, a ispod su individualna je problem uh, da i obrnuti od onoga što je od... teško se onda možete mislim i da ste ono najveći demokrata ili ili naj um, osjećeni entuzijastičniji u smislu promjena, vi imate sistem koji onemogućava... Uh, e sad, pitanje je dakle, zašto se to ne mijenja? Dakle, da li je međunarodna zajednica tako je čvrsto zacementirala, rekla, ne, rekli smo 95. da to ne može, pa nećemo i dalje, ili etno konfesionalnim strankama u bosni BiH u principu to također odgovara. Apsolutno da im odgovara. Pa naravno, pa ne bi to održavali da im ne odgovara. E, to nije međunarodna zajednica rekla, samo da se razumijemo. Da međunarodna zajednica kad je napravila Dejtonski mirovni sporazum, to imamo od Holbrukove knjige do niza drugih svjedočenja, a kasnije Međunarodni sud pravde koji je presudio u nizu slučajeva gdje su građani Bosne i Hercegovine tražili zaštitu na Međunarodnom sudu pravde zbog diskriminacije koju imaju kao građani Bosne i Hercegovine ustavom mm -hmm. kakav jeste, dakle od Sejdić, Vinci, Zović, da, da. Pilavi, sad najnoviji Kovačević i tako dalje, u svakom od tih predmeta Međunarodni sud pravde rekao Dejtonski mirovni sporazum u trenutku kad je donešen je trebao biti tranzicijski dokument, privremeni dokument. Zaustavite rat, rat, ajde smirite se, nek se neki ljudi koji se mogu vrate na svoje ognjišta, da ove ratne zločince pokupimo, osudimo, da individualiziramo krinju, da je smaknemo sa naroda, da... I da, i da onda se nađe način jel, kako će se ljudi pomiriti, ponovno početi zajedno raditi, živjeti i tako dalje. Zato je i ova međuentitetska linija razdvajanja nevidljiva u Bosni i Hercegovini. se sam sa, s novim inicijativama Dodika gdje izvodi ljude mm -hmm. i pokazuju da granica postoji, to je jel, nova kampanja koju ima u to njegovom nastojanju da se e, o, razgradi država mm -hmm. Bosne i Hercegovina, ali međunarodna zajednica je djelovala na principu suradnje mm -hmm. komunikacije e, Bosne i Hercegovine. Ima one e, registarske oznake, ne znate, da. neutralne, to je Puno pomoglo da se ljudi osjećaju sigurno u bilo kojem dijelu zemlje i tako dalje i tako dalje. Eh. Ali, ali e, e, etnički jel, nacional, n, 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 predsjednici ili vođe tih e, nacionalnih stranaka e, su iskoristili mehanizme. Dakle, zadnji pokušaj nekakve moder, moderacije ili neke ublaženije nacionalističke nacionalne retorike i, i vlade koja se formirala u Bosni i Hercegovini bio 2010. godine i to opet uz podršku mm. međunarodne zajednice. Ali Dayton kao takav ne honorira mm, uh, ovaj moderate pristup, dakle, neki ublaženi. Ne honorira suradnju. Nego vam bi dobivati izbore tako što ste sve više radikali, tako mm. što ste sve više ekstremni, tako e, što više optužujete drugu stranu. E, upravo to mi sad zanima, možda evo pre, prema kraju uh, pitanje identiteta. Mo, može li Bosna i Hercegovina više ikad biti Bosna i Hercegovina kako je mi i, i ti i ja i, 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 generacije starije od nas pamte, dakle do neke 90. godine, ili nema ni potrebe tražiti više takvu Bosnu i Hercegovine Zašto se to pitam? Dakle, često se kaže kako će Bosna i Hercegovina preživjeti kad uh, ljudi u Banja Luci ne doživljavaju Bosnu i kao svoju domovinu nego RS, ne doživljavaju Sarajevo kao svoj glavni grad nego Banja Luku, ne vesele se uspjesima sportaša Bosne i Hercegovine nego Srbije, ali bog me u Ljubuškom i u Širokom Brijegu je slično samo sa hrvatskom zamijenite stvari. Dakle, može li jedna država sigurno ima primjera, može li preživjeti i razvijati se ako nema tog identiteta zajedništva da pripadnosti jednoj te istoj državi, ali ok, bit ćeš pripadnik određene nacije, ali si ipak ti, sad ću reći ono, bosanac, zato što živiš u Bosni i Hercegovini. A, Bosna i Hercegovina je prošla puno stoljeća različitih okupacija i previranja i kriza. Naravno da nema nikakve garancije. smo ima, imali carstva koja su nastajala i nestajala i tako dalje. Ali e, ja se nadam, a u velike novisi samo o građanima Bosne i Hercegovine, nego i o susjednim državama, da e, na način da e, ako se promijeni politika i narativ i, i, i zaista počne e, e, vjerodostojno prihvaćati Bosnu i Hercegovinu kao jedinstvenu državu unutar svojih granica, a ne stvarati paralelne odnose sa dijelovima e, teritorija da. i institucija Bosne i Hercegovine. To bi već relaksiralo e, stvari značajno. E, nažalost, e, e, Kosovo, e, Srbija, e, dakle, odnos Kosova i Srbije i to nerišeno pitanje se i dalje e, Bosnu i Hercegovini drži kao neki zalog tog potencijalnog rješenja u glavama mm. e, nekih. U smislu da u slučaju da Srbija prizna... Pa će... Zavisno skoslova, biti... pa će kompenzacija biti uh, mm. Republika Srpska. Iskreno, ja da sam građanin Srbije ne znam što bih dobila ako bih uzela još siromašniju nego što bi bila Herceg na teritoriji uh, Republike Srpske, uh, nema kontinuiteta jer zato što imate distrikt Brčko, da dakle. se hoće za njega neko ratovati, imate pasivne krajeve, siromašne, čak i uh, Dodikov argumenta mu je potrebno više autoriteta pada u vodu na ekonomiji. Jer dakle imate centralizirani entitet gdje je sve uh, zapravo jasno ko donosi odluke i na koji način se donose i tako dalje, zašto on cijelo vrijeme tvrdi da mu treba još više vlasti da bi mogao e, e, donositi svoje odluke. S druge strane imate ovu kompliciranu federaciju gdje zapravo se ljudi e, i ne voli. I opet je ta takva federacija ekonomski uspješnija od da. entiteta koji je potpuno... Dug. Ona njega financira, da, sufinancira. Da, da, pa znači, Dodik je u financijskim problemima sada u situaciji gdje ga federacija sufinancira. Mm. A zamislite da se razdvoji koja bi to onda bilo siromašno i koji bi to egzotus uh, građana uh, iz A tek, dakle, tri tri te činjenica da su pod sankcijama Dodik i, i njegova djeca A, i, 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 i Sjedinu američke države i Velike Britanije, sad se naravno postavljaju pitanje, kažu Rusija, Kina. Mislim si, da se ne, može živjeti no. od Rusije ne, i Kine, opražen, onda bi i no, Srbija ne živjela ne od pa Rusije i Kine. Da, ne bi ovo. Za kraj, Zadnje pitanje mladi mnogi kažu na mladima svijet ostaje međutim mladi u bosni i hercegovini su u stvari, ja, ja gledam pričao sam s mladima kojima je doista svejedno dakle mladi reperi iz sarajeva su u banja luci su u zagrebu svuda ali opet s druge strane imamo mlade koji doista ne osjećaju više dakle koji su rođeni u, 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 za vrijeme rata poslije rata koji više ne doživljavaju tu moj prvi šok je bio kad sam došao u sarajevo početkom 2000. tisuće kad sam pitao jednog konobara rekao gdje je ona scena u valter brani sarajevo kažu koji film šta Dakle, mi više tu Bosnu nemamo, ali bojim se da ni ti mladi nemaju. Je li na mladima u Bosni i Hercegovini svijet ostaje, odnosno Bosna i Hercegovina, ili će oni prvom prilikom otići van? Šta ih veže više za Bosnu? A to sad uh, je filozofsko pitanje, mislim, naravno da ostaje na njima, na kome će ostati, yeah. kao što svaka zemlja ostaje na svojim mladim generacijama. Ostaje na nekima koji će tu ostati, doći će, ja se nadam, neki novi ljudi, mislim, um, neki će otići, neki će otići pa će se vratiti. Hoću reći, uh, po meni je najvažnije da nema sukoba. Gledajući mm -hmm. ovo sve što se danas u svijetu događa, znajući naše iskustvo, ja mislim da mi zaista mir trebali kao najveće blago čuvati. Da, ja, sam, ja sam roditelj, ja uopće ne mogu zamisliti situaciju. Danas, sutra, mi, mi svoju djecu guramo u nekakve sukobe mislim ne želim uopće o tome govoriti dakle čuvati mir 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 a onda i ako je moguće, naravno, opstati u ovim granicama, već će se ljudi razvijati, doći će, da, naravno, da su neki odgojeni i obrazovani u tom nacionalističkom diskursu i identitetu, vrlo postratnom, ali ima i ovih koji su potpuno otvoreni i potpuno integrirani i tako dalje. Tako da, ne, meni je bitno da nema rata, da mi ako možemo stvorimo nekakva prosperitetna stabilna društva da ljudi žive normalno i fino ne vidim razlog zašto ne koji je to primarni sukob mi se razumijemo govorimo o isti jezik manje više jel želimo iste stvari u životu zašto ne bismo konačno nadvladali te podjele mržnje i našli neki zajednički jezik za budućnost i za našu djecu Naša ova emisija se stvarno gleda svuda, a posebno sam čuo u Nobelovoj fondaciji, tako da se nadam da će zbog ovog rješenja da ćeš barem dobiti Nobelovu, barem uskom biti e, krugu ljudi za Nobelovu nagradu za mir, za rješenje Bosne i Hercegovine, što nije lako. E, poštovani gledatelji, draga se nada, hvala puno što si bila e, gost ove emisije. E, poštovani gledatelji, bilo je sve u današnjoj kontrapovisti. Gledajte nas na Vida TV YouTube kanalu, na svim društvenim mrežama i vidimo se nekom drugom prilikom.